Povišena tjelesna temperatura česta je pojava u dječjoj dobi i jedan od najčešćih razloga za posjet liječniku. Raspon normalne tjelesne temperature kod zdravog djeteta iznosi između 36,5 stupnjeva do 37,5 celzijevih stupnjeva. Povišena tjelesna temperatura može biti izazvana raznim procesima koji dovode do poremećaja centra za termoregulaciju koji nam se nalazi u mozgu. Naš takozvani termostat u mozgu će reagirati na pojavu bolesti i posljedično će doći do pojave povišene tjelesne temperature kod djece. Kod djece taj mehanizam nije toliko razvijen kao kod odraslih, te zato djeca brže razvijaju visoku temperaturu. Kako je povišena tjelesna temperatura jedan od prirodnih načina obrane djetetova organizma, preporučuje se je snižavati tek kad poraste iznad 38 celzijevih mjereno ispod pazuha, odnosno 38,5 mjereno rektalno. Dodirom kože djeteta, roditelji započinju prvu procjenu tjelesne temperature. Najčešće se dodiruje čelo te se trenutno procjenjuje tjelesna temperatura s obzirom na temperaturu ruke. Kod djece pri porastu tjelesne temperature vrlo često možemo primijetiti da su dlanovi i tabani hladni dok ostatak tijela gori. U slučaju povišene tjelesne temperature djeteta potrebno je s primjerenu propisanih lijekova ukoliko postoje od strane liječnika provoditi fizikalne metode snižavanja tjelesne temperature koje uključuju da roditelj osigura mirovanje djeteta, ograniči djetetovu tjelesnu aktivnost, smanji razinu djetetova straha i zabrinutosti, odjene dijete u laganiju pamučnu odjeću ili razodjene dijete i pokrije ga samo plahtom. Jedna od metoda uključuje primjenu obloga od obične mlake vode na način da se dijete zamota vlažnim ručnikom ili pamučnom pelenom preko koje se omota suhi ručnik ili plahta. Dijete je potrebno držati zamotano 5 do 10 minuta i nakon toga dobro obrisati suhim ručnikom i odjenuti mu laganu pamučnu odjeću. Vrlo je važno da se kod ove metode ne zamata lice i glava djeteta, ne stavljaju se oblogi na pojedine dijelove tijela poput dlanova, tabana ili prsiju i nikako ne stavljati obloge koji su se koristili u nekadašnjoj medicini, odnosno obloge od različitih pripravaka poput krumpira, luka, cikla i alkohola. Kod veće djece prikladnije je primijeniti metodu tuširanja mlakom vodom, barem 20 minuta, gdje će voda koja hlapi s površine tijela snižavati tjelesnu temperaturu. Važno je također da se usklade i održavaju dobri mikroklimatski uvjeti, omogući strujenje zraka i provjetri prostorija u kojoj dijete boravi. Pozornost treba obratiti na odgovarajuću hidrataciju i prehranu. Tijekom postupka snižavanja tjelesne temperature, ista se mora kontrolirati svakih 20 minuta. Bitno je da roditelj prati upute liječnika te ga posjete u slučaju da djetetova temperatura dostigne 40 celzijusa ili više, odnosno pri svakom porastu temperature kod dojenčeta mlađeg od 3 mjeseca, čim ona dosegne 38 celzijevih stupnjeva mjereno rektalno. Ako se djetetova temperatura ne uspijeva sniziti ni jednom od navedenih metoda ispod 38 celzijevih stupnjeva, te kada povišena tjelesna temperatura traje dulje od 3 dana.